Grad bogate povijesti, simbol slobode, biser Jadrana. Stoljetne zidine štite turističku destinaciju broj 1 u svijetu i čine ju drugim najsigurnijim odredištem za posjetitelje. No još od 17. stoljeća osnivanjem Collegium Raguzinuma nameće se i epitet grada znanja. Od drevnog jezuitskog učilišta do današnjeg modernog sveučilišta, visoko obrazovanje u Dubrovniku sačuvalo je svoj identitet i proširilo djelovanje na novim, atraktivnim lokacijama. U skladu s vremenom u kojem živimo, fakultet se može pohvaliti suvremenom opremom i uglednim predavačima, te mogućnostima praktične primjene znanja svojih studenata. To je ideja koju bi se učilište trebalo težiti. Dakle, ne biti odvojeno samo u znanstvenom smislu, a ne doprinositi lokalnoj zajednici, niti biti okrenuto samo lokalnoj zajednici, a nemati nekakvu znanstvenu prepoznatljivost u svjetskim razmjerima. U takvom duhu sveučilište gleda i prema budućnosti. Uz povećanje broja odjela planira se i gradnja studentskog doma. Vodi se briga o studentima, a one najuspješnije nagrađuje se kroz program stipendiranja. Plovidba morem, avantura, upoznavanje svijeta. Upravo takvo maštanje moguće je ostvariti na pomorskom odjelu Dubrovačkog sveučilišta. Svoje snove svake godine ispunjava sve više mladih upisom na jedan od tri preddiplomska studija: nautiku, brodostrojarstvo ili pomorske tehnologije, jahta i marina. A za one koje žele nastaviti studirati, tu je i diplomski kao i poslijediplomski međusveučilišni doktorski studij pomorstva. Gospodarska situacija i u zemlji i u svijetu, to je nešto što stalno ima utjecaj na broj upisanih studenata na naš odjel s jedne strane, a s druge strane i mi kao odjel poduzimamo dosta mjera da to bude atraktivnije studentima za studiranje. Svi studiji svoj rad temelje na teorijskom usvajanju, kao i praktičnoj primjeni znanja na najsuvremenijoj opremi. Za studente pomorskih tehnologija, jahti i marina, praktične vježbe izvode se u laboratorijima sveučilište, školskom istraživačkom brodu Naše more, te na jedrilicama i u marinama. Najvjerniji prikaz i najvažnija iskustva za studente nautike i brodostrojarstva stječu se u simulatorima, jednom brodostrojarskom i dva navigacijska. Povezani su u jedinstvenu cjelinu, te se na taj način istovremeno mogu održavati vježbe strojarskog i nautičkog osoblja u realnom vremenu i realnim parametrima. Imamo prvenstveno ovaj simulator koji nam omogućava nam da se upoznamo sa budućim zanimanjem, a i mislim da su i profesori, svi su susretljivi, što čini ovaj faks lakši. Vježbe se odvijaju i u tri kabineta, nautičkom, brodostrojarskom i informatičkom, te na protupožarnom poligonu i radio postaji za vježbe. U prilog pomorskom odjelu idu brojne mogućnosti stipendiranja studenata. Stipendije dodjeljuje Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture, kao i zaklada Ivo Račić. Uz to, možda vas na upis na pomorski odjel potakne upravo činjenica da vas nakon završenog studija čeka sigurno radno mjesto, a ne ono na Zavodu za zapošljavanje. Preporučio bih svim mlađim osobama da dođu i studiraju na pomorski odjel sveučilišta u Dubrovniku, zato što je to jedna vrlo lijepa budućnost za mlade ljude, vrlo fin posao, ja bih rekao, za koji se ne mora uvezati cijeli život, nakon određenog broja godina provedeno na brodovima ili u brodarskim firmama, mogu promijeniti, potražiti neke druge izazove u životu. Neka to budu razlozi za početak vaše plovidbe pomorskim odjelom. Živimo u vremenu brzih promjena u kojem ekonomija zauzima važno mjesto. Pokriva široko područje djelatnosti, a znanja na ovom polju s vremenom se razvijaju. Odjel za ekonomiju i poslovnu ekonomiju prilagođava svoj program inozemnim sveučilištima i prati razvitak i potrebe tržišta rada. Na odjelu se izvode preddiplomski i diplomski studiji ekonomija i poslovna ekonomija, koja se dijeli u četiri smjera: marketing, turizam, međunarodna trgovina i IT management. Tu je i specijalistički studij upravljanje marketingom u turizmu. Mislim da je razlog za
Najveći broj studenata koji odjel za ekonomiju i poslovnu ekonomiju ima svakako leži u činjenici da su studenti prepoznali napor odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju koji kontinuirano prilagođava svoje nastavne programe i studijske programe programima visokoobrazovnih institucija u Europi, ali i s druge strane onim rastućim zahtjevima i potrebama tržišta rada, te na taj način priprema studente za sve one izazove koje će imati i s kojima će se susretati u dinamičnom poslovnom okruženju. Tako stečena znanja studenti imaju priliku primijeniti u praksi. Ovisno o studiju, praktična nastava odvija se u tvrtkama raznih profila. Tu mogu biti primjerice banke, putničke agencije i hoteli, gdje studenti prolaze kroz razne odjele i aktivno sudjeluju u poslu. Pa ja bih rekla da studenti ovdje nisu ni svjesni koje mogućnosti ovo sveučilište pruža, možda nisu dovoljno zainteresirani, ali ja sam i sama upoznata s time da ko želi da može se prijaviti na praksu, na razne te zapravo van nastavne aktivnosti, samo se treba uključiti, znači pravi kontakt. Završetkom studija studenti su spremni za tržište rada na kojem ih čeka široki raspon mogućnosti. Ovaj studij zaista studentima nudi široki spektar mogućnosti zapošljavanja po završetku samog studija, znači radi se i o javnim institucijama i o poduzećima iz zaista širokog spektra djelatnosti iz područja međunarodnog poslovanja, zatim tržišta osiguranja, bankarskog sektora, poduzeća koja se primarno bave upravljanjem informacijsko-komunikacijskim tehnologijama te svih onih ostalih subjekata koji su iz područja turističkog sustava. U vremenu u kojem je život bez smartfona ili tableta, brzog interneta ili 3G mreža gotovo nezamisliv, raste potreba za informatičkim obrazovanjem. Oni zainteresirani za ulazak u svijet najnovije tehnologije dobrodošli su na odjel za elektrotehniku i računalstvo. Dva su preddiplomska studija, elektrotehničke i komunikacijske tehnologije u pomorstvu i primijenjeno poslovno računalstvo. Nakon završene 3 godine daljnje usavršavanje odvija se na diplomskim studijima, elektrotehničke i komunikacijske tehnologije u pomorstvu i poslovno računalstvo. Kolegi elektrotehničkih studija prate znanstvena dostignuća i aktivno im se prilagođavaju. Jedan dio nastave obavlja se u računarskim laboratorijima koji su opremljeni suvremenim softverima, a također u nastavi se koriste elektrotehnički laboratori, laboratori električnih strojeva i automatizacije u kojemu se trenutno nalazimo i laboratori za komunikacije. Uz laboratorijske vježbe studenti obavljaju i terensku nastavu na brodu Naše more, te jednom godišnje posjećuju neki od kruzera koji uplovljavaju u Grušku luku. Tako iz prve ruke vide kako funkcionira kompletni brodski sustav. Usto, na 3. godini studija posjećuju tvornice, fakultete i znanstvene institute u Zagrebu. Studij primijenjeno poslovno računarstvo povezuje razne znanosti, od matematičkih do pravnih i bioloških, te tako ostvaruje multidisciplinarni pristup u stvaranju modernih informacijskih sustava. Nastavni proces je proširen i suradnjom s gospodarstvom. Tako je ostvarena suradnja između Hrvatske gospodarske komore u Dubrovniku i Odjela za elektrotehniku i računarstvo, a u realizaciji sudjeluju studenti studija primijenjeno poslovno računarstvo s Odjela elektrotehnike. Zahtjeve i probleme tržišta studenti upoznaju surađujući s lokalnim tvrtkama za koje izrađuju web stranice ili posebne programe i radionice. Dobar primjer je informatička agencija Futura, čiji su članovi ujedno studenti na Odjelu za elektrotehniku i računarstvo, pokrenuli projekt Centar robotike. Uspješnost odjela potvrđuje i činjenica da neki od studenata već samostalno rade. Ovaj studij priprema mladu osobu za tržište rada, pogotovo nakon svih praktičnih dijelova i projekata koje radimo tokom preddiplomskog i diplomskog studija, tako da sutra svaki student koji završi naš studij je kvalitetno obrazovan. Studenti kombinacijom znanja i kreativnosti stvaraju inovativne aplikacije. Prvi moj neki startup je bio Spoti, društvena mreža za pregled svih događanja u nekom gradu. Nakon toga sam radio sa
kolegom Listen Up koji je bio za preslušavanje kratkih vijesti i sada je to dovelo do ovoga Soundscribera. Nakon završetka studija nude se mogućnosti zapošljavanja, od projektiranja do održavanja informacijskih sustava. Studenti elektrotehničkih i komunikacijskih tehnologija u pomorstvu posao najčešće nalaze kao časnici i elektroničari na brodovima, a veće mogućnosti otvaraju im se u sustavima utemeljenim na elektrotehnici. Malostonski zaljev poznat je po uzgoju najboljih svjetskih kamenica, a da bi se taj trend nastavio u budućnosti, brinu i studenti sveučilišta u Dubrovniku. Odjel za akvakulturu bavi se upravo razvojem organizama u vodenoj sredini. Na odjelu se izvodi preddiplomski studij akvakultura, diplomski marikultura i u suradnji s drugim ustanovama poslijediplomski studij primjene znanosti u moru. Studenti na našim studijima stječu znanja iz područja biotehnologije, koje je jedno od najdinamičnijih područja znanosti i u kojemu se stalno traže načini i kako poboljšati postojeće, ali i otkriti nove metode za primjenu znanstvenih spoznaja. Terenska istraživanja obavljaju se s brodom Naše more. Prikupljene uzorke studenti proučavaju u kemijskom i biološkom laboratoriju. Znači, uključeni smo u veliki, veliki dio procesa koji se tamo obavljaju, znači svaki dio prođemo. Država razvija strategije s ciljem da se poveća uzgoj školjkaša, što zahtjeva stručnjake na tom polju. Osposobljavamo stručnjake za rad u akvakulturi, znači jednoj djelatnosti koja ima značajan gospodarski potencijal, jer je riječ o proizvodnoj grani u kojoj su otvorene mogućnosti za napredak, za razvoj novih tehnologija i općenito poboljšanje sadašnje prakse, a što u konačnici može pridonijeti i smanjenju pritiska na prirodne populacije nekih vrsta koje žive u morskim i slatkovodnim ekosustavima. Mediji kreiraju našu sliku svijeta. Pošteno, pravovremeno, točno, istinito i uravnoteženo. Načela se kojima se trebaju voditi svi medijski djelatnici. Odjel za komunikologiju usmjerava studente koji žele zakoračiti u svijet medija i odnosa s javnostima. Studenti kroz predavanja prate društveno-političku scenu i razvojni put načina komuniciranja. Na odjelu se izvodi preddiplomski studij Mediji i kultura društva, te dva diplomska studija Mediji i odnosi s javnostima. Zahvaljujući raznolikim nastavnim sadržajima, mogućnosti nastavka obrazovanja su veće. Uz radionice iz područja medija i odnosa s javnostima, studenti se uče služiti modernim informatičkim alatima. Vježbe i zadatke rade samostalno i u manjim skupinama. Nema smisla samo teorijsko znanje ako se nema gdje primijeniti, a ovaj fakultet nudi prije svega puno prakse, što je jako korisno. Mislim da je prednost odjela za komunikologiju ta što dakle ima puno te prakse, dakle puno radionica kolegija u sklopu kojih mi studenti dakle dužni smo obavljati, pisati, kreirati medijske sadržaje, bilo da su oni za tiskane medije, za radio, za televiziju, pa sve do nekih novih medija i društvenih mreža. Oni zainteresirani teorijsko znanje mogu primijeniti sudjelovanjem u jednom od sveučilišnih medija. Mediji su naši, evo, zovemo ih mediji, oni su prvotno bili promišljeni kao praktikum studentski u kojem će studenti raditi svoje vježbe iz kolegija i radionica koje se tiču radijskog, televizijskog i novinskog izvješćivanja. Međutim, vremenom, oni su prerasli u samostalne medije. S vama ekipa Unidu Radija i želimo vam dobar dan. Imaju priliku učiti od starijih kolega i ostvariti svoje ideje i zamisli. Unidu Radio pravi je primjer uspješnog studentskog rada. Imam funkciju izvršnog urednika koji dakle prati da sve ide u najboljem redu, da dolaze nove generacije, da oni koji su i otišli s radija da uvijek budu u nekoj komunikaciji s nama, da radimo svi zajednički taj program koji ide 24 sata dnevno, dakle kogod ima neku ideju, ne može se reći da nema prostora, ide i noćni program i jutarnji koji je jako pun informacije za studente. Dakle, svi su dobrodošli i ima mjesta za svih. Na radionicama iz područja odnosa s javnostima studenti uče pisati priopćenja. Planirati konferenciju za medije, stavljaju se uloge glasnogovornika i stječu brojne druge vještine koje PR stručnjak treba usvojiti.
Danas su komunikacijske vještine iznimno cijenjene na tržištu rada. Gotovo da nema branše u kojoj komunikacija kao takva od razine vještine pa do razine komunikacijske strategije nije zastupljena. A isto tako mislim da bih mogao reći da veliki broj naših studenata izlazi dovoljno educiran da može nastaviti svoj rad i kvalitetno obnašati poslove u tim industrijama. Vaša ulaznica u svijet medija i odnosa s javnostima upis je na Odjel za komunikologiju. Brzi tempo modernog života rijetko dopušta osvrt prema uspomenama naše povijesti, kulturnim dobrima koja su podložna oštećenjima i propadanju. Za njihovo očuvanje brinu se restauratori koji svoja znanja stječu na Odjelu za umjetnost i restauraciju. Na odjelu se izvodi preddiplomski i diplomski studij restauracije i konzervacije artefakata od drva, papira, tekstila, metala i keramike. Restauriranje i konzerviranje složen je posao za koji treba znanja i strpljenja, a ponajprije ljubavi prema kulturnoj baštini. Naši studenti prolaze teorijsku i praktičnu nastavu. Tijekom praktične nastave bave se u stvari popravljanjem predmeta iz prošlosti koji dolaze iz različitih zbirki, dakle rade na originalnim predmetima naše baštine. Osim što kolegiji uče o povijesti i pristupu umjetnosti, okrenuti su i tehnološkim znanjima kako bi bolje razumjeli materijale od kojih su artefakti načinjeni. Upotpunjuje se znanjem iz kemije, fizike pa čak i biologije. Potkovani teorijom, studenti sudjeluju na radionicama gdje se susreću s predmetima od raznih materijala. Rade i na vrijednim artefaktima iz daleke povijesti. Dosta interesantno je, se predmeti vrte kroz razna povijesna razdoblja, razne slikarije, možemo saznati puno toga o raznim kulturama diljem svijeta. Kako bi znali na koji način pristupiti predmetu, studenti se upoznaju sa svim alatima potrebnim za obradu. Proces započinje prvim analizama. Predmet kad zaprimimo moramo prvo jasno dokumentirati, provesti dokumentaciju o njegovom zatečenom stanju i provesti dijagnostička istraživanja od čega se predmet sastoji, kako bi mogli da nadalje znači isplanirati daljnji tijek radova. Kad je predmet obnovljen, pohranjuje se u odgovarajući prostor. Osim restauriranja predmeta na sveučilištu, jedan dio nastave održava se u Italiji. U tim radionicama Palazzo Spinelli se pod mentorstvima različitih stručnjaka može također raditi, izučavati različite tehnike i to je ono što je vrlo zanimljivo studentima. Nakon završenog studija, studenti se mogu zaposliti u svim institucijama koje brinu o baštini, od muzeja do restauratorskih zavoda, kao i u stručnim likovnim školama. Sukladno svojoj viziji i potrebama tržišta rada, Sveučilište u Dubrovniku započelo je s osnivanjem Odjela za humanističke znanosti u sklopu kojeg je otvoren studij povijest Jadrana i Mediterana. Ovaj studij, osmišljen u suradnji s Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu, spaja različite grane humanističkih znanosti. Osim povijesti, studenti će usvajati znanja iz područja turizma, menadžmenta, marketinga i konzervacije. Uz teorijsku nastavu veliki naglasak stavlja se na praktični istraživački dio obrazovanja. Mi naše studente nastojimo izvesti u grad, nastojimo obogatiti sa puno terenske nastave. Bogu hvala, imamo tu najvrijedniji arhiv u Hrvatskoj, a vjerovatno i šire imamo državni arhiv koji je jedna bogata riznica i mi se nadamo i uvjereni smo da školujemo buduće znanstvenike koji će istražiti svo blago Dubrovačkog arhiva. Imamo silne kulturne institucije, imamo institucije baštine. Znači, cilj nam je i želja da ti naši studenti jednog dana kad završe, a nadam se vrlo skoro, da će oni biti ti koji će istraživati našu povijest. Upravo su bogatstvo arhivske građe i nenadmašna kultura Dubrovnika glavni razlozi za osnivanje ovog odjela. Drugačiji je studij, nisam znala što će me dočekat, što ću naći, ali ugodno sam se iznenadila, jako mi je drago da sam upisala upravo ovaj studij. Izrazito sam zadovoljan nastavnim programom i sigurno da kad usporedim sa jednom klasičnom povijesti da bi se opet odlučio za ovaj odabir. Povijest i kultura grada te mreža znanstvenih ustanova velika su prilika za stručno osoblje koje se formira na ovom studiju. Mogućnosti zapošljavanja su velike, od kulturnih i znanstvenih ustanova do turističkih djelatnosti.
Krajem radnog tjedna Dubrovačka opća bolnica u svojim prostorima ugošćuje studente preddiplomskog stručnog studija sestrinstvo. To su dijelom sami djelatnici koji žele napredovati, a uz njih i mladi studenti koji se tek upoznaju s ovim poslom. Temelj predavanja je zdravstvena njega, a studenti obavljaju praksu u istraživačkom laboratoriju i na odjelima bolnice. Ono što je naučeno u teoriji, studenti mogu vidjeti i primijeniti vještine u praktičnom smislu na određenim radilištima, ovisno o području zdravstvene njege koje se obrađuje. Nastavak obrazovanja nudi se na diplomskom studiju kliničko sestrinstvo. Uz takav program studenti će postati stručnjaci koji brinu o potrebama svojih pacijenata. Nakon odslušanog teorijskog dijela, odmah imamo vježbe u bolnici, odradimo svoju satnicu, taj dio zadovoljava, znači onaj teorijski, te se poklapa s njim. Tako da to je onako jako, jako zanimljivo, dosta nam profesori, doktori svoj dio odrade, pokažu dosta praktično. Studij je usklađen s direktivom Europske unije, pa studenti, osim u Hrvatskoj, mogu raditi i u drugim zemljama. Preddiplomski studij financijski menadžment nalazi se u Pločama, dislociran od sveučilišta. Nastava se izvodi isključivo petkom i subotom, a sastoji se od predavanja praćenih vježbama. Tu je i velik broj izbornih kolegija koji su vezani za praksu, poput javne nabave i financiranja društvene djelatnosti. Studij je organiziran na način da prati potrebe tržišta rada. Potrebno je naglasiti da smo ove godine otvorili i diplomski studij koji je nastao kao odgovor na aktualno stanje na području Dubrovačko-neretvanske županije i šire, koji svojim programom podržava kako trenutačno, tako i buduće potrebe za financijsko-računovodstvenim ekspertima. Studentima se uz polaganje razlika u predmetima nudi mogućnost upisa na diplomski studij. Kvalitetan kadar i profesionalnost usluga imperativ su svakog dobrog turističkog proizvoda. Prepoznavši potrebu za obrazovanim stručnjacima na tom polju, Sveučilište u Dubrovniku pokrenulo je još jedan stručni studij, hotelijerstvo, restoraterstvo i gastronomija. Posebno želim istaknuti da se uz obvezne kolegije ovaj studij nudi i zanimljiv izbor izbornih kolegija, čime se dodatno otvara mogućnost realizacije individualnih ciljeva naših studenata. Po završetku studija mogućnosti zapošljavanja su iznimno velike. Studenti će biti osposobljeni za profesionalno vođenje poslova u svim poduzećima turističkog sektora. Studentski zbor je izborno predstavničko tijelo koje predstavlja studente u sustavu visokog obrazovanja, štiti njihova prava i interese te sudjeluje i u svim odlukama vezanim za upravljanje visokim učilištem. Zbor sveučilišta u Dubrovniku organiziran je na način da samu skupštinu čine 18 predstavnika studenata, to su po dva predstavnika svih preddiplomskih studija i jedan predstavnik svakog diplomskog studija. Od svih tih 18 članova bira se i predsjedništvo, točnije sam predsjednik koji predsjedava svim skupštinama i koji ima i predstavlja studente na senatu sveučilišta. Predstavnici odjela zastupaju pojedinačne interese, ali i one na razini sveučilišta, te na redovnim sjednicama rješavaju poteškoće s kojima se studenti svakodnevno susreću. Jako smo zadovoljni zapravo u posljednje vrijeme koliko studentski zbor i sama skupština radi, te samim odazivom studenata, pa evo za početak bi izdvojio govorničku školu, studentska putovanja, razne edukacije, te sam natječaj za studentske projekte na koji se studenti sami prijavljuju te ostvaruju određeno financijsko financiranje ili sufinanciranje od strane studentskog zbora. Studentski zbor financira brojne projekte, potiče rad studentskih medija, predstavlja se učilište na nacionalnoj i međunarodnoj razini, imenuje studentskog pravobranitelja kao i predstavnike u senatu i drugim tijelima sveučilišta. Studentski zbor je jedino zakonski priznato tijelo koje zastupa prava studenata. Erasmus Student Network volonterska je organizacija koja brine o Erasmus studentima. Djeluje u više od 30 zemalja, a ISN Dubrovnik jedna je od sekcija.
Volonteri pružaju sve potrebne informacije dubrovačkim studentima koji žele provesti jedan semestar u drugoj državi. Također brinu se o doraznim Erasmus studentima, pružaju im sve potrebne informacije, organiziraju druženja, zabave i humanitarne akcije. Sama organizacija je podijeljena u 6 timova, to su tim za odnose s javnošću, tim za putovanja, tim za događaje. Imamo isto tako tim za društvenu inkluzivnost, paralelno s tim imamo tim koji se bavi body koordinatorima i imamo tim za partnerstva. Dubrovnik se pokazao kao atraktivna destinacija koja iz godine u godinu privlači sve veći broj studenata. Pretože som mal veľkú túžbu spoznať Dubrovník, jeho minulosť a po mesiacoch, ktoré som strávil v Dubrovníku, som presvedčený, že Dubrovník bude miesto, ktoré sa bude viazať aj s mojou budúcnosťou. ISN broji sve više članova, razvijaju sa novi planovi i programi kako bi Erasmusovcima boravak u gradu bio što ugodniji. Ne morate otputovati da bi bili dijelom ISN-a, zabave i druženja koje organiziraju namijenjena su svim studentima. Posebno mjesto društvenog života sveučilišta u Dubrovniku zauzima sport. Sportski kolektiv udružen je u Sveučilišni sportski savez Dubrovnik i okuplja 11 ekipa koje redovito sudjeluju na raznim natjecanjima, od kojih treba istaknuti 3 međunarodnog karaktera – u jedrenju, odbojci i košarci. Sveučilište, u suradnji s drugim visokoobrazovnim ustanovama, organizira studentski dan sporta na kojem sudjeluju i učenici srednjih i osnovnih škola. Cilj je osvijestiti sve mlade o važnosti zdravog života i potaknuti ih na bavljenje sportom. Fun run, utrka preko Straduna, basket, demonstracije judo tehnika i razne plesne točke dio su programa. Više od desetljeća sveučilišta u Dubrovniku svojim studentima ne pruža samo obrazovanje, potiče ih i na osobni razvoj. Cilj studijskih programa nije samo u tome da studenti steknu znanja, već da ga znaju upotrijebiti na pravi način. Kao bivša studentica odjela za komunikologiju, danas glasnogovornica sveučilišta, vjerujem u daljni razvoj, vjerujem u daljni napredak i sveučilišta i projekta Dubrovnik sveučilišni grad. S obzirom na interes ne samo naših, nego i stranih studenata za studiranjem na sveučilištu Dubrovniku i za studiranjem u ovom prekrasnom gradu Dubrovniku, ne sumnjam da nas čeka svjetla budućnost. Upis na jedan od odjela siguran je korak prema boljoj budućnosti. Sveučilište u Dubrovniku. Semper Primus, Semper Merior. Uvijek prvi, uvijek bolji.